Ljudi, dobar dan. Evo mene nakon nekog dužeg vremena, znači da vam još nešto danas pokažem. Malo sam se slomila ruku, ne sad idem na terapiju i to, pa me zato nije bilo toliko dugo. A i nije bilo nešto posla, tako da sad smo nešto malo počeli raditi, počeli prirađivati za sezonu. Pa evo sad dok ja izrađujem te svoje stvari, htjela sam vam danas snimiti video s čim obično ljudi na početku znaju imati problema, a to je kako zalijepiti ručku. Znači ručku na neku šalicu, na neku posudu, na neki predmet. Tako da ajmo danas vidjeti kako se to radi. Ja ću raditi na tim nekim svojim predmetima koje sam si pripremila jučer. Znači ovdje sam izvrtila, to jest ja imam prešu, ne znam jer se vidi na videu, ali evo sad ću vam je pokazati. Znači ovo je preša, ali to sam pričala u prethodnom videu. Znači ona ima, to je preša, evo to je preša. Ona ima koje kakve nastavke za istiskivanje koje kakvih oblika. Znači ovdje je jedan njezin poklopac u koji idu onda nastavci i ovo su recimo, ovo su dijelovi za istiskivanje koji, samo malo tražim jedan dio, da sad ne vadim van iz preša, ali recimo evo ovo su oblici za ručke, ovo su oblici za crviće kad se ručno modelira, ovo su nekakvi kvadratići koji se isto mogu iskoristiti za nekakve oblike, ali recimo evo to tako ide u prešu, s ovim gornjim dijelom se poklopi, to se stavi u ovaj poklopac i onda se istiskuje, ali neću vam sad to objašnjavati zato što taj dio imate već na jednom videu starome od prije, mislim, 1 godinu dana, pa si malo samo potražite. Danas ćemo lijepiti ručku. Ne na šalicu, jer sam ja na šalicu već jučer sve već polijepila. Danas imam nekakve druge oblike. Imam čajnike ovdje, ne? Znači, evo šta smo napravili, ne znam jer se to vidi na videu, mislim da nema, malo ću malo okrenuti kameru. Samo malo. Znači, evo to su čajnici. Čajnici i ovi, ne znam kako se ovo točno zove, ovi dijelovi gdje na kraju izlazite kućine, ove pipete. I na njih ćemo danas zalijepiti ručku, otvorit ćemo poklopac i zalijepit ćemo tu pipetu, pa onda evo vidjet ćete usput kako recimo napraviti čajnik. Znači ovo su forme koje su izvrčene na lončarskom kolu prije 3 dana, sad su se malo sušile u najlonu zamotane. Ja se nadam, nisam ih sad uspjela popipati. Samo da nektar kameru da se više ne dižem. Nisam ih danas uspjela popipati. Ne znam da li su se dovoljno stisnule da ih sad mogu obrađivati, ali moram se ići po vodu i po spužvu, pa se odmah vraćam. Tako, evo ga, donijela sam si jednu posudu sa vodom i sa spužvom. To će vam trebat će vam, recimo ne znam, meni je puno jednostavnije raditi na kolu za oslikavanje, jer onda mogu lijepo, dobro je, sve se vidi, onda mogu lijepo to onda obrađivati. Evo uzet ćemo sad jedan, da vidimo koji je nisu se baš još skroz stisnuli, ali evo ja ću zbog prezentacije i današnjeg videa, znači šta ja radim. Predmet kad je izvrčen na lončarskom kolu, dobro je da se on par dana suši pod najlonom zato da se stegne. S obzirom da je ovo okrugla forma, jel? Znači ona je zatvorena sa svih strana, a ona sad u sebi ima zrak. Evo još uvijek je jako mekano, znači morat ću ih pustiti da mi se prosuše, ali ja ću sad zbog videa vama pokazati kako ćete zalijepiti ručku, jer bitno je kako s predmetom manevrirati prije nego što se zalijepi ručka. Meni je ovo još uvijek jako premekano, znači morat ću ostaviti sad otkriveno jedno, barem sat i pol da mi se malo stegne, da ga mogu uopće jer kad nalijepim ručku onda otvaram ovaj gornji dio i onda lijepim znači ovo moram odrezati, pripasati i tako dalje, znači da to onda bude čajnik.
Ali evo, znači čajnice se moraju malo, da ne kažem, luftati. Što sam ja sad napravila? Ja sam jučer, to je prekjučer, dok mi je lončar vrtio na kolo, jer ja ne vrtim na kolo, zato što sad prvo ne mogu zbog ruke, drugo, ja sam došla do nekog dijela, znam dignuti, recimo, ne znam, probala sam puno puta jer mi je to prekrasno, ali to je jednostavno tako fizički zahtjevno da sam, neću reći odustala, ali kad mi treba zovem lončara i onda lončar odradi taj dio zato što je to, velim, stvarno zahtjevno fizički. Ja sam sebi, dok je on vrtio, na preši, evo, izvadila ručke. I one isto stoje pod najlonom već jedan dan. Ne znam, se to uopće kuži na snimci, prekinuo me telefonski poziv, dobro, ok, ajmo dalje. Znači, ja sam si ručke izvrtila dan ranije, one su se sad fino stegle, znači jednake su, ajmo reći, čvrstoće i tvrdoće, kao što je, možda su čak malo, ajmo reći, čvršće nego što je ovaj sam predmet, ali to neće nama sad smetati, zato da ja vama pokažem kako se s time radi. Znači, ja prvo stavim predmet na ovo kolo za oslikavanje, prvo da mi bude dobra visina, drugo da mogu, i prvo predmet prebrišem, jer mi ta visina jednostavno odgovara, prebrišem da mi bude uredan, bez obzira što znam da ću ga sigurno morati još u jednom momentu obrisati. Ja ga sad neću otvarati, znači ja ću sad sebi samo, ajmo reći, lagano ovako nacrtati gdje ću ga otvoriti, da bi znala si odrediti poklopac i da bi onda znala gdje ću lijepiti ručku. Ajmo recimo negdje ovako nekako ćemo to, ovako nekako, tu ćemo nekako otvoriti poklopac, znači ovaj dio mi je za ovaj nos i za ručku. Sada, ručku možete napraviti doslovno kako god želite. Ja vam predlažem da ako radite crviće na ruke, i o tome ću snimiti jedan video sad ovih dana, jer sam skužila da ljudi nekako imaju problema s time dosta, ispadaju im kvadratni crvići, pogotovo ovi koji modeliraju na ruke, pa onda svi zovu, pa kak se to napravi da bude okrugli, bude vam i to snimila. Tako da znate onda kako se i taj dio radi. Znači, ajmo se vratiti natrag na moju ručku, da ja sad sa spikom, ja odem tamo negdje. Ja se zaboravim. Šta sam htjela reći? No dobro, to je to. Znači, odredili smo si gdje će biti poklopac. Sad sam ovdje lijepo zagrebala sa noktom, nema veze. To ću opet ovako lagano pobrisati. Šta vam predlažem? Da u momentu kada radite ručke, da recimo odmah otprilike odredite kakvog će oblika biti ta ručka. Znači, ta ručka ne mora biti klasična, može biti kakva god vi želite, možete ju modelirati, oblikovati, možete ju svašta raditi. Možete biti kreativni, jel? Ali evo recimo ja ću na ovaj oblik, meni se sviđa klasična ručka, ja ću sada ovdje tu ručku pripasati. Znači odredim mjesto gdje želim da mi ručka bude. I tu malo ručku ovako, samo ovako malo stisnem da mi evo napravi ovako jedan znakić, da znam gdje ću poslije zagrebati. Ovo si maknem u stranu, ručku pregledam, da vidim da mi nije negdje nešto neravno, oblikujem još prstima. Tako. Možete malo i pobrisati sa spužicom ako vidite da negdje ima nekih neravnina, ili recimo ja jednostavno ovako namočim prst i onda sa prstom samo to ovako poravnam, ne previše vode da vam se ne lijepi za radnu površinu. Tako malo, da onda poslije kad mi se osuši da ne moram više sa spužvom ići po tom, ajmo reći, najosjetljivijem dijelu, a to su, pod tim smatram, dijelove koji se lijepe, jel? Oni su uvijek krhki do momenta dok se to ne ispeče u biskvitu. To je sve jako onako, ko sa friškim jajima se morate ponašati. Eto ga, to je naša ručka. I sad šta? Sad ju treba pripasati. Tu mi je nožić. Znači, treba će vam jedan nožić i treba će vam naravno šliker, to je slip od iste gline s kojom radite, znači to uvijek ponavljam. Evo ga još malo ovako. Znači sad ćemo
pripastati ručku, znači ne možemo sad ići direktno ovako lijepiti. Moramo napraviti ovdje gore jednu kosinu i ovdje dole jednu kosinu da bi mogli onda ručku prilijepiti. Ja se nadam da se to sad na videu vidi, moram se malo odmaknuti da vidim, samo poslije ću ja zoomirat. Aha, dobro je, vidi se. Ajde ovako. Poslije ću ja zoomirat pa će se vidjeti onda bolje. Znači, logika, jel? Gornji dio ručke režemo ovako ravno. I donji dio ručke režemo ravno. Da bi mogli to poslije onda prilijepiti. Grebalica. Uzmete grebalicu. Malo oblikujete još. Jer ona zbog rezanja malo promijeni oblik. Ali, evo. Grebalicu u šliker i grebemo. Ali grebemo i ručku koju lijepimo i predmet na koji lijepimo ručku. S obzirom da već ovdje imamo kao naznačeno, ali ja uvijek naknadno sebi, evo ovako, kad sam nanijela šliker i kad sam izgrebala, samo ovako lagano napravim tik, da mi šliker ostane na predmetu, da znam gdje točno trebam grebati, da onda poslije nemam previše zabrisati. Znači ovdje ovako i ovdje ovako. Isto grebemo i stavljamo šliker. Nemojte se nikad bojati tog šlikera, zato što nemojte sad tu nanijeti ne znam kakvu hrpu. Ali uvijek malo više, da vam se ta ručka sigurno i dobro prilijepi. Evo, znači sad smo dobili točno određeno mjesto gdje ručka ide i primite ovako sa 2 prsta i prislonite na ova mjesta gdje ste grebali. Pomognete si i s drugom rukom. I šta sad ja radim? Znači kad služim da mi se to prilijepilo, se vidi dobro u kameru, ne znam, danas imam s kamerom nekakve problema, hoću okrenuti prema vama da vidite dobro. Onda ćemo ovako. Znači ja ću sada lagano ovako mrdati lijevo desno gore dole dok mi ta ručka, ajmo reći, ne krene pružati jedan kao mali otpor, onda ću ja znati da se ona točno prilijepila i da ona više neće otpustiti i da se neće odlijepiti. Znači ovako malo klimajte lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno. Kad se, ajmo reći, kao ručka više ne miče, evo to ćemo tako reći, to je znak da se to dobro prilijepilo. Jer šta se tu događa? Vi izgrebete ručku, izgrebete predmet, kak ste grebali, naprave se kao, utori. U taj utor uđe glina i onda kad mi prilijepimo ručku i predmet, glina i utori rade ovo. I onda smo mi sigurni da to više ne bude ovoga. Znači glina sa ručke uđe u utor od predmeta, ne znam ili me razumijete, zatvore se pore i to je onda dobro zalijepljeno. Eto, to je to. Sad šta se dalje dešava? Sad ću uzeti malo mobitel pa ću ovako, tu mi je bolje svjetlo, pa ću vam Znači kad smo prilijepili tu ručku, šta se desi? Moram uzeti mobitel da se malo približim. Ne znam, hoću to poslije moći zoomirati, ali da vidite izbliza. Vidite ovo što se... Sad je naš slip, to jest šliker, izašao van ruba. Evo, to je, samo malo da zoomiram kameru da lijepo pokaže. Znači, to je ovo tu. To sad nećemo dirati. Znači, ostavit ćemo da nam taj šliker, evo ga, ostane tako, barem 1 sat vremena. Da se i on stegne. S obzirom da će ovi predmeti sad svi ostati otkriveni, osim ručki, jer ručke moram pokriti zato što sam ih vrtila, to jest izrađivala dan ranije. Znači mi ćemo sada zalijepiti sve ručke i zalijepiti sve dijelove, ali taj šliker nećemo dirati, nego ćemo ga ostaviti jedno barem sat vremena, s obzirom da je ovo bijela glina, pa ja znam sad napamet da mu treba sat vremena. Ostavit ćemo da se malo stegne. Kad se on stegne, ja ću sad to napraviti, ali ajmo se praviti da je sad prošlo kao sat vremena. Uzet ćete jedan najobičniji kist. Malo ćete ga umočiti u vodu. I nakon sat vremena ćete sami primijetiti kako se ovaj šliker, to jest ovaj slip, fino onako stvrdnuo. Sad u ovom momentu to neće biti tako, jer nemam vam sad primjer točno za pokazati, nisam se pripremila, ne? Ali nema veze, shvatit ćete. Taj šliker treba ovako lijepo sa kistom fino dole skinuti.
maknuti da se ne vidi. Evo ja ću to napraviti sad za sad samo s jedne strane, jer sad mi je malo nezgodno zato što u ruci jednoj držim mobitel da bi vi to dobro izbliza vidjeli. Ajde, fokusiraj da se lijepo vidi. Ajde, evo ga. I taj ćete šlikar lijepo fino ovako zagladiti da se on ne vidi. Ja to radim sad samo s jedne strane predmeta, naravno da to treba napraviti sa svih strana. I od ispod. I od ozgora. Evo, lijepo ćete taj šlikar ovako. Lijepo ćete fino taj šlikar skinuti. On će biti puno tvrđi nego što je sada. I onda će se lijepo sve fino zagladiti. Naravno, preostaje samo još jedna opaska, a to je kad se ovaj predmet stegne na tu našu takozvanu tvrdoću kože, onda mu još prethodi brisanje sa spužvicom i naravno onda ćete sa spužvicom lijepo fino okolo to sve obraditi da bude uredno, da se ne vide ti spojevi, da nema ostataka od šlikera i da onda taj predmet bude pripremljen za biskvitno paljenje, naravno suh i sve ostalo. Ajmo sada, znači ista stvar je i za, ja ne znam kako se zove taj dio tu na čajniku, taj dio gdje poslije curi tekućina. Evo sad kad već snimam video, ajde budem vam i taj dio pokazala, samo da nariktam sad kameru, poslije ćemo zoomirati. Znači sada treba preko puta ručke, jel? Na drugoj strani montirati, ja ću ga zvat odljevak jer nemam pojma kako se zove, ovaj nos koji treba gdje će tekućina izlaziti. Znači odredim mu veličinu, ovaj mi se čini u odnosu na ovu veličinu predmeta malo predugačak, pa ću ga ja skratiti, ali ću ga skratiti na način isto kao i ručku. Moram ovdje dati jednu kosinu da kad zagrebem i kad krenem lijepiti na čajnik da mi se to prilijepi, zato što je ovo oblo i okruglo, pa onda i ovo u principu treba biti malo oblo i okruglo. Ja ću to sad ovako odrezati na jednu veličinu, malo sad kao radim na pamet. Ovu rupicu ćemo ovako sa prstom proširiti. Istu stvar ćemo napraviti kao i za ručku, grebalica i šliker. Tako. I prislonit ćemo, znači ja sad sebi uzmem ovako točno preko puta ručke, znači nemojte ići nisko jer će vam inače stati malo tekućine. Idete gore što višlje otvoru, ali opet ne preblizu. I odredite se mjesto gdje želite da vam bude pipak, odljevak, kak se to zove, nemam pojma, ali dobro. Evo ovako, meni je lakše jer onda vidim lijevo desno, znači evo to bi recimo bilo to, ovako otprilike. I sad kad je meni šliker označio gdje ja budem grebala, sad trebam napraviti rupicu. Kroz koju bude poslije naravno curila tekućina. Evo ga. Da vidimo da li se sve podudara. Ajmo reći da se podudara. Opet grebanje i šliker. Može malo više, nemojte se bojati jer to je kao što ste vidjeli, to ćete poslije sve skinuti sa kistom dole, a bit ćete sigurni da vam je dobro priljepljeno. Ovu rupicu i spoj obrađujemo sa kistom tek u momentu kad se otvori poklopac, jer onda s unutarnje strane možemo doći do tog spoja da i on bude uredan. Ovo sad malo pripasati, znači treba malo stisnuti. Ista stvar je, malo klimati gore dole dok taj pipak, odljevak ne prestane šetati. Kad vidite da je on prestao šetati, znači da se zalijepio. Sad kroz njega vidite
vidite da li ste pozicionirali dobro na rupu i sve vidjet ćete još bolje kad se gornji dio otvori. Ja to sad neću raditi zato jer sam rekla moram još malo pričekati da mi se stisne da mogu otvoriti gornji dio. Ista stvar je, znači sad ću samo to odložiti sa strane, lijepit ću druge ručke i druge pipke, to jest ove odljevke ili kako smo već rekli da se to zove. Nakon nekog određenog vremena malo ću to ovako kontrolirati, recimo na svakih 10-15 minuta da vidim. I kad mi se taj šliker malo stisne, kad postane malo gušći, to jest gušći, kompaktniji nego što je sada, jer sad je doslovno blato, jel? Onda ću to sa kistom obraditi, na kraju poslije kad bude sve u redu obraditi sa spužvicom i staviti na stalažu da se suši, da bude spreman za biskvitno pečenje. Evo, ja mislim da sa današnjim videom sam vam dosta pomogla, jer su mi u zadnje vrijeme ljudi počeli pisati oj daj fali ovo, fali ono, ja sam bila malo van sistema neko vrijeme iz nekih određenih razloga. Sad sam počela pomalo raditi, pripremati sezonu, tako da evo, jedan koristan video danas o tome kako zalijepiti ručku. Kako inače uopće lijepiti bilo šta. Vi recimo sad možete na ovaj predmet imati, ne znam, izmodelirane neke, sad ću ja iz glave, neke cvjetiće koje lijepite gore, neke, ne znam, gravure. Znači sve što se lijepi na neki predmet, a ručka je skoro, neću reći uglavnom na 90% predmeta ukoliko se ne radi o nekakvim skulpturama i nekakvim, ajmo reći, umjetničkim dijelima, znači kad se ne radi o keramici, o uporabnoj keramici kao što je moja. Znači sve što se lijepi se upravo eto na ovaj način. Uvijek mora biti glina, šliker mora biti od gline s kojom radite. Znači grebe se i dio koji se lijepi i dio na koji se lijepi. Da vas bar malo pogledam da ne ispada da pričam da me uopće ne vidite. Znači, uvijek mora biti dio koji se lijepi iste tvrdoće kao i predmet na koji se lijepi. Znači, o tome vodite računa. Šta to znači? Znači, ako je meni prije 2 dana lončar izvrtio formu i ja sam isti taj dan napravila ručke, pokrila sam forme u najlon da mi odstoje 2 dana, pokrila sam ručke u najlon da mi odstoje 2 dana, oni će doći točno na istu razinu tvrdoće, zato što se hoće desiti problemi, ali mislim da sam i o tome pričala u jednom videu, ali dobro, nije zgore ga ponoviti. Recimo da je sad ova ručka presuha, a predmet je ostao mekan, to se može prilijepiti na isti ovaj način kao što sam ja sada pokazala, međutim, kod sušenja može se desiti da onda taj suhlji dio otpadne, to jest, zapamtite da znači predmet koji sad se ponavljam, ali eto, pričam iz glave pa zato, znači predmet na koji se lijepi, ajmo reći ručka, i na koji se lijepi bilo šta i to što se lijepi, da li ručka, da li odljevak, da li neki ukras ili nešto, mora biti na istom stupnju tvrdoće. Znači, ako je ovo mekano, onda i ručka mora biti mekana. Ako je ovo na pola suho, onda i ručka mora biti na pola suha, tako da, eto, to vam je jedan naputak da si onda u radnom prostoru kontrolirate. Znači, ako ovo malo otkrijete zato što ćete za sat vremena ići raditi, onda otkrite i ručke da vam se jednako prosušuje, da u momentu kada krenete to spajati i lijepiti, da onda nemate problema. Eto, to bi bilo to za danas, kratko, brzo, jasno. Ako nešto trebate, zovite, pišite. Ja idem dalje lijepiti ručke i ništa. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Bye bye, bok svima, sretno!